Pozdrav ekipa, moje ime je Bernard, dobrodošli na još jedan video na ovom mom YouTube kanalu. Ovdje smo krenuli već sa laganom restauracijom, čišćenjem svega i svačega. Očistili smo ovo, vidjeli ste koliko je bilo sve prljavo, očistili smo koliko god smo mogli ovu unutrašnju. Još ima čišćena naravno, sa onog motora ćemo staviti dijelove ovdje. Dakle, skinuli smo plastiku, ovo je kućište za akumulator. Onda ovdje imamo te šarafiće, skidamo još ovu cijelu plastiku dole, prebacujemo na onaj motor. Skidamo dakle ovu grifu ovdje, gas sajlu. Akumulator koji je bio u ovom našem crvenku je jako čudan akumulator, moram priznat, ali da, jedan od najjeftinijih koji postoji, zapravo nisam ni znao što je bilo unutra dok nisam rastavio. Dakle, jako čudan akumulator, košta sigurno jedno 5-6 eura. Novi akumulator koji smo kupili, evo ga ovako kao što vidite, jednostavno plus minus pol kao i kod auta. Ovdje ćemo sad nastaviti ovo i onda ću vam pokazati kako se to vraća nazad, jer ovdje imamo samo par šarafa, dakle, jedan, drugi, treći i ovdje četvrti koji drži samo ovu plastiku. Onda ovdje imamo 1, 2, 3, 4 šarafa koji zapravo drži od akumulatora kućište. Onda ovdje imamo sa svake strane po jedan šaraf i to je to. Ova cijela kutija će sad ići van i montirat ćemo je tamo preko. Dakle, ovako sada vam pokažem kako se skida zapravo ova sajla za gas. Ovdje se pritisne i vidite kako se već popustila sajla i onda se ovdje samo izbije taj mali pin van i onda imate ovo ostalo cijeli šlauh vani. I sad ću vam pokazati zapravo kako se i sa ove naše druge strane vadi. Evo ga ovako sa prednje strane ovdje imamo dva šarafa križasta kao što vidite. Dakle, očarafimo ta dva šarafa i onda samo skinemo taj cijeli jednostavno grifu, izvučemo kabel koji je povučen do dole i stavljamo na novi. Evo ovako sad kad smo odšarafili da vam zapravo pokažem kako izgleda to kućište gas sajle. Dakle, kao što vidite, kućište nije baš u nekom savršenom stanju. Evo ovdje imate taj pin koji se eto jednostavno samo izvuče van. Evo ga, nakon što smo montirali ručku, da vam pokažemo zapravo kako to izgleda kad je montirano. Evo ga, gas, lagano, evo ga. Sad se vraćamo na svjetlo, ovdje smo već odšarafili par šarafa. Evo ga, ovakva ekipa, sad da promijenimo ovo zadnje svjetlo, kao što smo rekli, maknuli smo već plastikicu koja je bila lijevo i desno. Ovdje imamo jedan šaraf, dva šarafa, tri šarafa i sa ove naše lijeve strane četvrti šaraf koji moramo zamijeniti. Nakon toga skidamo ovu plastiku, ovo popuštamo, zapravo su to glavni šarafi koji drže zadnje svjetlo. Nažalost, morat ćemo skinuti držač registracije da bi mogli uopće pristupiti ovim dva šarafa. I ovdje imamo taj zadnji šaraf koji je jako zahrđao, njega se isto skida i onda izlazi ta cijela. Smo provukli već, sad ćemo ovo tu samo spojiti, probati da li radi, što će vjerojatno i raditi. Je spajanje na akumulator i nakon što je svjetlo bude montirano start. Evo ovako ekipa, samo da vam pokažem zapravo, sad smo poskidali sve dijelove ovdje, čišćenje svih tih dijelova, dakle kad ih očistimo vraćamo nazad i to je to. Evo ovako trenutno stanje našeg motor prostora izgleda ovako. Naspram onog što je izgledalo, ovo je perfektno. Evo ga ekipa ovaka, dakle morali smo ukloniti prtljažnik takozvani šarafa mali milion. Dakle kad smo skinuli poklopac došli smo do ove plastike ovdje. Znači ispod ovih plastikica imamo samo dva šarafa, kao što vidite jedan je ovdje, jedan je s ove druge strane. Dakle njih kad odšarafimo izvući ćemo ovo komplet van. Evo ga, nakon što je svjetlo vani, kako to zapravo izgleda. Sad ćemo to malo očistiti. Nego što stavite, usporedite ta dva svjetla da li su uopće ista. Pin u kojeg se ubadamo mi. Evo ga, ovako ekipa, nakon montažice našeg zadnjeg svjetla plastike smo vratili sve kako su i bile. Sad se vraćamo na ovu našu korpicu gore, montiramo i riješeno sve. Zadnji kraj je cijeli riješen, napravili smo ga da izgleda zapravo kako treba izgledat. Gore smo bacili taj kufer, sada stavljamo ovdje sjedalo.
Stavljamo ovu plastikicu tu. Nakon što smo složili sve, napokon cijeli projekt je ovaj gotov. Jer kao što sam rekao, nismo mogli čekati. Sve je gotovo. Dakle, da vam pokažem još jedan put samo prije paljenja kako to zapravo izgleda. Akumulator, njegovo kućište, sve zašarafljeno, spremno za ukopčavanje. Idemo napraviti probno paljenje, da vidimo da li će da upali iz prve ili neće da uopće da upali. Žmigavci rade, da provjerimo iza da smo dobro napravili. Evo ga, to je desni, sad ćemo probati lijevi žmigavac. Evo ga, lijevi žmigavac. Dakle, da probamo sada kočnicu. Kočnica radi. Nešto nam ne funkcioniše. Upravo smo saznali u čem je bila greška. Greška je bila do ovog malog alnasera koje vidite ovdje. Sad ćete čuti kako alnasuje. Ali neće da se pokrene. Promijenili smo ovaj alnaser, uzeli smo sa onog motora, evo ga, to je ta stvar o kojoj pričamo, mali takozvani alnaser, uopće ne piše ništa na njemu, ni serijski broj, ni ništa, ni koliko volti, ni ampera, ničega. Na ovom piše, kao što vidite ovdje iza, piše FLP 550 ampera 12 volti, što je sasvim ok. Sad ćemo uključiti ga i idemo probati ponovo da upalimo. Evo ga ljudi, osposobili smo naš motor, malo nas je uhvatio mrak, ali evo motor radi, vožnica se napravila. Budite pozdravljeni ekipa, uživajte, zapratite ovaj kanal, bacite neki subscribe i peace. Došao je drugi dan, došli smo u garažu, samo smo došli probati zapravo upaliti da vidimo da li će se upaliti ili neće. Pa sam ja to samo htio podijeliti s vama, pošto sam već rekao da ide kraj videa, ali... Još malo. Evo ga upalio, očito mu je bila zima u garaži. Upalio nakon dugog verglanja. Eto ekipa, pozdrav, stay tuned, uskoro dolazi nešto novo u vezi garaže. Peace.